Aha, hoćeš da kažeš, onaj koji se bavi učenjem, pa se desi da njemu neko pravi sir. Da li moguće sad da on ovaj opcija da može sam sebe da uči u ruku, da li je sposoban tu? Je... Može čovjek, ima učača ruke, čovjek kome je napravljen sir, on može sebi učiti ruke. To se dešava često. Međutim, postavljam pitanje koliko je to efikasno. Praksa nije pokazala puno efikasno da onaj koji je opsihren, koji je napravljen sihr, da sam sebi uči ruke, osim ako neki blaži sihr. Pa onda on uči sebi ruke, koristi te neke terapije, pa otkloni. Ali ako jači sihr napravljen, nema tu efekta. Nema efekta, ne djeluje puno na njega i ne može se riješiti toga, osim da on neko sa strane uči. Govorim šta je iz prakse potvrđeno. Naravno da može učiti sebi. Ona je ne samo učač, nego bilo ko ima problema sa time, može sebi učiti ruke, može slušati ruke, slušati svakako treba u procesu liječenja. Ali da on sam sebi uči, uglavnom u većini slučaja je pokazalo da on sam sebi to ne može riješiti. Zato je došlo u skoro svim hadisima od poslanika sa sallam da ide da mu se uči ruke, a nije rečeno uči sam sebi ruke. Neš naš, nije da hadis koji ima sihr ili imao te prilike uči sam sebi ruke, nego idi neko uči. Što jer on je već pod djelovanjem i teško on može tog djelovati da se, kada je već počelo djeluje na njih, da se on sam lično da ga se riješi, osim ako neki blaži vidovi oblici. Jesi razumio? A ima, u praksi ima slučajeva i ljudi koji ima djelovanje sihra, djeluje, imaju problema s sihrom, liječili se određeno vrijeme i onda se on počeo baviti rukom. I njihov način liječenja rukom bude uspješan. Drugima, kad uči ruku, pomaže kao što svako drugi koji uči ruku, a ona njegov sihr i dalje djeluje na neki način, on ga liječi na drugi način, sa terapijama i tako dalje. Tako da čak i osoba koja na kojoj djeluje sihr, ima liječi se od sihra i tako dalje, i ona može učiti drugoj osobi ruku i tu u tom nema smetnje. I nema kolizije između toga. Znači, nisu to neki sad oni protivrečni svjetovi i događanje i tako dalje.